Poznato je da na ukrajinsko i rusko tržište najviše izvozimo farmaceutskih proizvoda. Domaćim proizvođačima ovo tržište je bitno zbog izvoza voća i povrća. Iako se ne radi o značajnim partnerima, nemogućnost izvoza na ta tržišta za privrednike bio bi značajan udar. Za sada su uvjeravanja da na teritoriju Ukrajine i Rusije naša roba ide nesmetano. U Rusiju izvozimo daleko više, preko 80 miliona farmaceutskih proizvoda, preko 30 miliona konvertibilnih maraka voća i povrća i nadam se da neće doći do obustave izvoza. Također, kad je u pitanju uvoz, mislim da on će nastaviti da ide nesmetanim tokom, nema ni jednog razloga za neku veliku zabrinutost. Najveći industrijski proizvođač lijekova i farmaceutskih proizvoda u našoj zemlji, kompanija Bosnalijek, je najveći bosansko-hercegovački izvoznik lijekova na rusko tržište. Nisu željeli kazati da li se trenutno suočavaju sa većim problemima, ali u odgovoru navode. Tržište Rusije je godinama naše važno izvozno tržište, a Bosnalijek uspješno posluje i distribuira svoje proizvode i na tržištu Ukrajine. Trenutnu situaciju vezano za dešavanje u Ukrajini pratimo i provodimo sve neophodne aktivnosti sa ciljem ublažavanja negativnih posljedica po kompaniju. Očekujemo i tražimo od svih institucija u Bosni i Hercegovini da prepoznaju ulogu Bosnalijeka i pomognu nam u potencijalnom prevazilaženju poteškoća. Iz Agencije za lijekove Bosne i Hercegovine kažu da ne raspolažu sa podacima koliko veleprometnika iz BiH izvozi na rusko i ukrajinsko tržište. Kada je u pitanju uvoz lijekova proizvođača iz ove dvije zemlje, kažu da ti lijekovi na BiH tržištu imaju svoju zamjenu, odnosno lijek sa istom aktivnom supstancom od drugog proizvođača. Zato razloga za brigu, navode, nema. Ukoliko bi došlo do prestanka isporuke lijekova iz ovih zemalja, ne očekujemo da će to izazvati veće poremećaje na tržištu. Da je došlo do poremećaja uvidjeli su privrednici sa područja Republike Srpske i to zbog problema u platnom prometu sa Rusijom. Pojedini šleperi tvrde u Privrednoj komori Republike Srpske danima stoje, utovara nema, a privrednici trenutno ne mogu naplatiti novac za isporučenu robu u Rusiju zbog isključenja te zemlje iz SWIFT sistema. S ruskog i ukrajinskog tržišta najviše uvoze naftne gasove i ulja, a izvoze i jabuke, kruške, namještaj, obuću i drvo. Upravo najveći problem kako da naplate naša preduzeća kada su u pitanju izvoz voća, konkretno izvoz jabuka, u Rusku federaciju, ono što je sada gorući problem jeste da se ta sredstva koja negdje iznose prema našim informacijama više od milion maraka u ovom momentu, međutim još uvijek nemamo informacije od svih preduzeća koja posluju sa partnerima u Rusiji, dakle na koji način da dođu do onih sredstava koja su predviđeno dakle, za naplatu njihovih roba od strane ruskih partnera. Situacija na terenu nezahvalna, zato je nemoguće prognozirati kakve će sve posljedice biti za BiH privredu. Ali već postoje naznake da je poslovanje za pojedince otežano, jer je nepoznanica da li će doći do poskupljenja cijene transporta zbog drugih ruta distribucije roba, niti s kojim bankama posluju BiH subjekti i da li su te banke obuhvaćene sankcijama kroz SWIFT sistem.